Roditelji Anđele Đuričić se konačno oglasili. Otac ljut kao ris ovo su riječi koje je uputio čerki. Otac Anđele Đuričić imao je za čerku samo jedno pitanje. Diskvalifikovana zadrugarka Anđela Đuričić po izlasku iz zadruge konačno je stupila u kontakt s roditeljima koji su kao što je i očekivala veoma ljuti na nju. Čuli smo se, ljuti su na mene, to sam očekivala i znam. Rekli su mi da dođem kući ovih dana da porazgovaramo u četiri ili ti šest očiju. O zvezdanu nismo pričali, verovatno ćemo kad dođem kući pričati o svemu, rekla je Anđela. Otac Anđele Đuričić je posebno ljut na čerku za koju je imao samo jedno pitanje. Da li si svesna šta si uradila? Nismo mogli da živimo od novinara dan noć. Kad dođeš pričat ćemo šta si uradila, šta radiš i šta ćeš uraditi, rekao je Veliša Čerki. Otac Anđele Đuričić kuću prodaje zbog bolnih sećanja. Dok je Anđela boravila u zadruzi, pojavila se vest da njeni roditelji zbog sramote koju im je priredila prodaju kuću. Međutim, Đuričićeva je to demantovala. Kuća je godinama na prodaju, jedva čekamo da je se otarasimo jer svako želi svoj mir. Od tragedije stoji da prodajemo kuću, ne želimo je više, loše stvari nas vezuju za nju, rekla je Anđela Zahpi. Anđela ne žali što je pretukla Maju. Anđela je diskvalifikovana iz zadrugi pošto je nanela fizičke povrede Maji Marinković, ali kako kaže, uopšte ne žali zbog toga, jer nije mogla da joj oprosti što je bila sa zvezdanom. To je bilo njaveće poniženje za mene, ta veza sa Majom. Nju loži sve što je muško i priča koja je glavna u realitiju. Nju je ložilo samo da uđe u tu priču. Zvezdan jeste zgodan, ali je ona jurila skandale da je ona nekome preotela nekoga. Drago mi je što sam obrisala pod sa njom i tako je razvukla, da mogu da se vratim u taj trenutak opet bih isto uradila. Naplatila sam joj sve, popriznala je Anđela.